Pozdrav svima. Ovo je utvrda Fortica u Otočcu. Izgrađena je 1619. godine. Izgradili su je Senjani, znači Senjski Uskoci i normalno domaći žitelji tu iz Otočca. Nalazi se na zanimljivoj lokaciji, jednom brdašcu iznad Gacke, iznad Otočca. I to je bila relativno dobra osmatračnica. Jer ipak su Turci stalno nadirali u to doba, to je 17. stoljeće. Evo, možemo vidjeti kako to izgleda. Evo da vidite. To je znači bila trokutasta kula. Danas u Hrvatskoj su preostale samo dvije takve kule. To je zanimljivo za reći. Kula renesansnog tipa građenja. Evo. Jedna, druga. I ovdje sam sad je treća ta kula. A s nje se pruža jako lijep pogled na grad. Sad su ovdje sve stablo, ali to je nekad bilo golo brdo prije stotinja godina. Evo dolje se baš vidi nogometno igralište, baš lijep pogled. Evo je katolička crkva. Malo kroz grane se vidi.